Vrijednost radova je 54, nešto više od 54, blizu 55 milijuna kuna. Radovi teku predviđenom dinamikom, čak i nešto ispred dinamike. Danas smo negdje na 65% investicije. Rok za završetak radova je konac veljače sljedeće godine. Da su dovedeni ti isti, to nije točno. Znači, mi... ta izmjena zakona je bila na prijedlog udruge gradova. Znači ovako. Dobra, po kojim kriterijima su dakle? Znači ovako. Ponavljam, sve te ceste koje su ingerenciji lokalne i nerazvrstane, ingerenciji gradova i općina, mogu se obnavljati i mogu se održavati i zato postoje sredstva. Samo treba pripremati projekte. I tu se vide sposobnosti čelnih ljudi sada u gradovima i općinama, da li oni mogu odgovoriti na te izazove. Najlakše vam je biti gradonačelnik, ja sam bio gradonačelnik 11 godina, najlakše vam je biti gradonačelnik i kukati, plakati i stalno državu prebacivati na nekoga svoj.